U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milosrdni gospodine, učitelju moj, želim vjerno ići za tobom. Želim te slijediti u svom životu na sve savršeniji način. Zato te molim da mi kroz razmatranje tvoje muke udjeliš milost boljeg razumijevanja od tajstva duhovnog života. Mario, majko milosrđa, uvijek vjerna Kristu, vodi me stopama pregorke muke svoga sina i izmoli mi potrebne milosti za plodno provođenje ovog križnog puta. Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Glavari svećenički i cijelo vijeće tražili su kakvo lažno svjedočanstvo protiv Isusa da bi ga mogli pogubiti. Ali ne nađoše, premda pristupiše mnogi lažni svjedoci. Ne čudi se što si ponekad nedužno optužena. Iz ljubavi prema tebi ja sam najprije sam pio kalež nedužnih patnji. Kada sam stajao pred Herodom, izmolio sam ti milosti kako bi se mogla uzdići iznad ljudskih preziranja i vjerno slijediti moje putove. Osjetljivi smo na riječi i odmah želimo odgovoriti, ne pazeći na to je li Božja volja da govorimo. Šutljiva duša je jaka, nikakve protivštine neće naškoditi ako ustraje u šutnji. Šutljiva duša je sposobna najtjesnije se sjediniti s Bogom. Milosrdni Isuse, nauči me prihvatiti svaku ljudsku osudu i ne dopusti da te ikada osuđujem u mojim bližnjima. Druga postaja. Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Tada Pilat uze i izbičeva Isusa, a vojnici spletoše vijenac od trnja i staviše mu ga na glavu i zaogranuše ga grimiznim plaštem. I prilazili su mu i govorili, zdravo kralju židovski. Iziđe tada Isus s trnovim vijencem u grimiznom plaštu, a Pilat im kaže, evo čovjeka. I kad ga ugledaše glavari svećenički i sluge, povikaše, raspni, raspni. Ne boj se patnji, ja sam s tobom. Što više zavoliš patnju, to će čistija biti tvoja ljubav prema meni.
Isuse, zahvaljujem ti za svakodnevne male križeve, za protivnosti u mojim namjerama, za teškoće zajedničkog života, za pogrešno tumačenje nakana, za poniženja koja mi zadaju drugi, za grubo ponašanja prema nama, za loše zdravlje i nedostatak snage, za odricanje od vlastite volje, za umiranje sebi, za neznanje u svemu, za ometanje svih planova. Milosrdni Isuse, nauči me cijeniti poteškoće života, bolesti i svako trpljenje. Nauči me s ljubavlju svakodnevno nositi taj križ. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Bog je milosrdan i pun samilosti, spor na srdžbu i pun dobrote. Zato ću do vijeka klicati milosrđu Božjemu. Pomolimo se. O vječni Bože, čije je milosrđe neistraživo i čije je blago smilovanja neiscrpivo, milosno pogledaj na nas i umnoži u nama svoje milosrđe, da u teškim trenucima ne očajavamo i ne budemo obeshrabreni, nego da se predamo s velikim povjerenjem u Tvoju svetu volju, koja je sama ljubav i smilovanje. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Kralju milosrđa, koji nam s Tobom i Duhom Svetim iskazuje milosrđe u sve vijeke vijekova. Amen.